Dobro jutro. Tijekom trudnoće najveće promjene događaju se u području naše zdjelice. Dolazi do labavljenja sveza zdjelice. I sama zdjelica postaje nestabilnija, a i dalje je naš centar težišta tijela. Idemo je danas vratiti jakost. Koristite bučice od kilograma, pola kilograma ili radite bez ikakvog opterećenja ako osjetite da vam je ovo opterećenje preveliko. Iskoračite desnom nogom prema naprijed, tako da vam je koljeno točno iznad vašeg gležnja i kontrolirajte vašu zdjelicu tako da ne podignete kuk prema gore, već da vam kukovi ostanu u istoj ravnini. Spustite rebra prema dolje i budite na svom lijevom i desnom kuku. Znači, nemojte se gurnuti težinom prema naprijed, već budite točno u centru vašeg tijela. I sada se spuštajte tako da zdjelicu gurate prema naprijed i vraćate u početnu centralnu neutralnu poziciju u kojoj vam je kuk točno iznad koljena. Pa ćemo ponovno napraviti to spuštanje i vraćanje u centar. Tu je udisaj, lagano se spuštamo prema dolje, rebra samo prate smjer zdjelice. Znači, osnova koju sada gibamo je naša zdjelica. Svi ostali dijelovi tijela zapravo prate ili daju podršku. I još jednom, guramo iz pete, uspravljamo se i dodajemo opterećenje rukama prema naprijed. Pa ćemo, znači, potisnuti rukama prema nazad i kada se uspravljamo, dovesti ruke u centar. Napraviti udisaj i onda na izdisaj lagano podići samo 4 puta vaše tijelo prema gore. Udah, izdisaj. Ako ne možete raditi ovu vježbu, ako vam je preteško, samo zadržite u ovoj poziciji. Izdržaj, ne morate se podizati prema gore. Odlično, popustimo rukama, zamijenimo noge. Udahnemo tako da se pregibamo prema naprijed pokretom iz djelice i vraćamo u vertikalnu poziciju, tako da je kuk točno iznad koljena, sada desne noge. Lijevom nogom radimo potisak, tako da aktivirate cijelu lijevu stražnju stranu noge i gluteuse i zdjelicu, odnosno sve zdjelične mišiće. I sad ćemo zadnji put dodati i bučice prema gore. Pa se spuštamo dolje, rukama povlačimo prema nazad, osjetite i mišiće ruku, guram lijevom petom i dolazim u predručanje. Ponovno, radi zdjelica, rotira se prema naprijed, znači zapravo nam je baza ovog pokreta vaša zdjelica i mišići oko zdjelice, ali sve ostale strukture aktivno sudjeluju u ovome pokretu, u ovim vježbama, jer podržavaju sve ono što se događa oko vaše zdjelice. I zadnje ponavljanje, udisaj i izdisaj. Zaustavljamo ruke u centar, postavite desno stopalo, napravimo udisaj i na izdisaj podignemo se prema gore. Još jedan gratis. Odličan. I popustite u početnu poziciju. Danas nismo radili samo na zdjelici i njezinim mišićima. Jačali smo i mišiće nogu, stabilizirali trup, ojačali leđa. Iako možda naglašavamo rad samo jednog dijela našeg tijela, uvijek mislimo na cjelinu. Uživajte u novoj kontroli i snazi koju osjećate. Mi se vidimo sljedeći tjedan.